jednako tako slaže ovih dana strukturu i ostalih segmenata vlasti gdje ćemo participirati, gdje kroz vrlo intenzivnu komunikaciju sa svojim podružnicama spremamo maksimalno dobru priču, prije svega za stanovnike općina, gradova, županija u kojima imamo svoje ljude i koji će nam omogućiti da kroz sinergiju s njima doista pogodimo prave potrebe ljudi s obzirom na lokaciju gdje žive, bez obzira da govorimo o Lici, Dalmaciji, Zagorju, Slavoniji, Istri, gradu Zagrebu, Banovini itd. itd. Je nama fokus, a to sam vam komunicirao i kao i ostali članovi Domovinskog pokreta u kontekstu vaših pitanja vezano za predsjedničke izbore koji su vam u fokusu, vrlo opravdano, da to nije utakmica koja dominantno interesira Domovinski pokret, ne zato što mislimo da su ti izbori nevažni, nego jednostavno zato što smo izašli iz jednog vrlo intenzivnog ciklusa i predstoji nam još jedna vrlo važna utakmica na koju smo maksimalno fokusirani, a to su lokalni izbori koji slijede u svibnju mjesecu 2025. dakle sljedeće godine. I to mi je pravo i dužnost da promišljam o snazi Domovinskog pokreta, perspektivi Domovinskog pokreta, najboljim rezultatima Domovinskog pokreta. Jasno da nisam mogao i ne želim dozvoliti da se izbori unutar stranački odvijaju u veljači ili, ajmo drugim riječima reći, u samoj kampanji za lokalne izbore, jer bi to bilo autodestruktivno, vrlo loše za stranku, nego sam iskoristio trenutak kada zapravo sve miruje, prije nego što krene ponovno s radom sabor, jednako tako državni tajnici, ministri, izvršna vlast. I ljeto, kao što sam rekao i najavljivao, prije mjeseci, dva i tri ćemo iskoristiti za unutarstranačko preslagivanje, rast kohezije, kako bi iz tog procesa izašli jači, spremniji i ostvarili ponovno maksimalno dobre rezultate na lokalnim izborima.